Primjera radi, ako na jednoj sjednici Hrvatskog sabora bude usvojeno i po 350 zakona pravne stečevine, a da niko nije pročitao od te takozvane političke oligarhije, onda možete misliti da ni sami ne znaju što potpisuju, još manje da znaju posljedice političke, ekonomske, pravne, socijalne i sigurnosne za narod ovoga prostora. Što znači da mi zapravo ne znamo u što ulazimo i Radićeve guske su imale šansu da se vrate u obor. Oni koji odu neće imati šansu da se vrate jer neće znat se vratiti jer ćemo biti razvlašteni i razoružani do te mjere da ćemo zapravo prihvatiti ili će nam biti nametnut zapravo jedna pozicija osvojenog. Iz te pozicije osvojenog će se biti teško oduprijeti onome narodu koji je i razvlašten i razoružan do te mjere da zapravo ne može protivriječiti onome što je politička oligarhija potpisala u njegovo ime.